Cijeljen, prsluke prebaci preko. Dođi po njih. Molim. Halo. Može teraj. Ne, tu dalje možete. Jer to hoćeš imati kacigu na glavi ili hoćeš? Aha, dobro. To broj je ostalo. RTL, plava. Probajte stati s ove desne strane da možete odmah sjesti u auto. Da se vidi točka i da se može opet vidjeti. Pa naravno, evo, izuzetno sam ponosan zaista danas što sam ovdje u Slavoniji prigodom ovog natjecanja i kao izaslanik predsjednice Republike, kao načelnik glavnog stožera. U slučaju da promaši, ima 10 minuta kada. Znači, dolazi vamo, pogodi, promaši, zatim ide dalje, prijavljuje se na... Koliko pokušaja ima pravo? Ima pravo na 2 pokušaja.